Bog svima! Nadam se da ste dobri, zdravi i da vježbate kod kuće. Za današnji trening vam je potrebna jedna stolica. Znači, napravit ćemo 6 vježbi za jačanje mišića donjih i gornjih dijelova tijela i svaka vježbica će imati 8 ponavljanja. Ok? Jeste spremni? Ajmo! Znači, uzmite stolicu i stavite je uz zid da ne odskližete. Prva vježba za jačanje mišića nogu i stražnice, polučučan, znači sjećemo na prednji dio stolice, noge razmak ramena i koljena su paralelna sa zglobovima. Bez pomoći ruku udahnem, izdahnem i ustanem. I sjednem, ok? 8 puta idemo na 3, 2, 1 i gore. Za 2, 3, 4, 5, dede ravno ispred sebe, 6, 7, 8 i sjedni, odmori. Bravo. Druga vježba je vježba za jačanje trbušnih mišića. Ostat ćemo sjediti na prednjem dijelu stolice. Da bi se uravnotežili, stavit ćemo ruke malo iza stražnice, uvučemo trbu i izdužimo kralježnicu, izdužimo leđa. Jedna noga gore, druga noga gore i vozimo bicikl. Idemo na 3, 2, 1 i tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ostani gore, spusti jednu nogu, drugu nogu i odmori. Odlično! Treća vježba je vježba za jačanje tricepsa, znači mišića stranjeg dijela ruku. Vježba se zove dips, nije salsa dips. Znači stavimo ruke na prvi dio, prednji dio stolca, odmahnemo ruke, laktovi su uz tijelo, izdužimo kralježnicu i kao da se želim sjesti na pod, ali ne sjednem, nego se gurnem laktovima gore. 8 puta, ok? Idemo na 3, 2, 1, tap, 1, 2, 3, a gore s laktovima prema gore, 4, 5, izdahni gore, 6, 7, 8 i sjedni i odmori malo zglobove. Odlično! Sljedeća vježba je vježba za kondiciju. Znači, napravit ćemo malo skokove sa stolicom. Znači, ruke su na sjedištu stolice. Stopala zajedno, koljena zajedno i odgurnemo se rukama na lijevo i skočimo desno. I tako 8 puta, ok? Znači, lijevo, desno, 1, 2, ajmo. Za 3, 2, 1 i tak, lijevo. Desno za 1, 2, 3, za 4, ali gurni rukama 5, 6, 7, 8 i odmori. Odlično. Peta vježba je vježba za jačanje prednjih dijelova i stražnjih dijelova tijela, leđa, trbuh i ramena. Plank. Stavit ćemo ruke na sjedište stolca. Odhodamo unazad da budemo samo na nožnim prstima. Ramena su paralelna sa zglobovima ruku. Uvučemo trbuh, ostanemo u toj poziciji i idem didot naslon stolca. Ok? 8 puta. Sprema sa 3, 2, 1, go! Lijevo, desno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i odmori. Odlično. I zadnja vježba je vježba za mišiće, nogu i stražnice opet. Znači stavit ćemo jednu nogu na stolac, uravnotežimo se, idem prema dolje i gore. Ok, 8 puta jedna noga, 8 puta druga, idemo na 3, 2, 1, go! Ajde, za 1, 2, 3, pazi da ti je koljeno paralelno
Nastavimo sa zglobom. 4, 5, 6, leđa ravno, 7, 8, promijenimo nogu, idemo prema dolje, udahni, izdahni za 1, 2, 3, leđa ravno, gleda ravno ispod sebe, ali za 5, 6, 7, 8 i odmori. Bravo! Ne zaboravim popit malo vode i budite dobri, ostanite zdravi i vježbajte kod kuće. Pusa! Bajk!